Drage gledateljice, dragi gledatelji, sve vas lijepo pozdravljam. U još jednoj smo emisiji Cenzura u produkciji Udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus. Moje ime je Željana Buntić-Pejaković, a večeras ćemo razgovarati o policiji, odnosno o tome na koji način osiguravamo da policija svoj posao radi korektno i da se u njoj provodi takozvani građanski nadzor. U tom kontekstu su naši večerašnji gosti naš dragi kolega Gordan Bosanac iz Centra za mirovne studije i gospodin Đuro Lubura, stalni vještak za telekomunikacije, tehniku i metodologiju prisluškivanja. Zvuči strašno. Dobro vam večer, dobro nam došli. Dobar večer. Dobro večer. Pa evo za početak, policija je dakle javna služba Ministarstva unutrašnjih poslova koja za nas tu postoji da nas na neki način štiti i osigurava poštovanje naših ljudskih prava, odnosno svih prava i sloboda zagarantiranih Ustavom. Vidjeli smo, imali smo iskustva da se često službe javne mogu staviti i u privatne svrhe u Hrvatskoj i zbog toga, pretpostavljam, je važno osigurati nadzor na koji način se rade poslovi u policiji. Pa evo, imali smo nedavno novi prijedlog zakona o policijskim poslovima i ovlastima. Što nam je on donio, Gordane? Novi zakon donio jednu važnu inovaciju, odnosno donio je jednu odluku da policija po prvi puta nekako daje signale da bi bili spremni da se uvede građanski nadzor nad mjerama tajnog prikupljanja podataka. I vi ste u vašem uvodu dobro rekli da policija ima snažne ovlasti, da je to jedna javna ustanova, ali možda da početak pojasnimo i zašto je važan nadzor policije, pogotovo u ovom segmentu mjera tajnog prikupljanja podataka. To je iz razloga zato što smo se mi kao društvo dogovorili da nam policija mora nam pomoći, mora nas štititi, mora se baviti kriminalom, ali smo im, da bi to činila, dali ovlasti kojima može policija privremeno kršiti, odnosno ograničavati naša ljudska prava. Te ovlasti ima malo tko u zemlji. Dakle, ima policija, ima sigurnosno-obavještajna agencija, ponekad ima vojska, najčešće to imaju sigurnosne institucije. Sada, kada nekom damo tu ovlast, mi kao građani ove zemlje i naši zastupnici i zastupnice koji izglasaju takve zakone, da nam oni smiju privremeno ograničavati ljudska prava, potrebno je napraviti balans s druge strane, da smo sigurni da se ne zlouporabi ta ovlast koju oni imaju. Kad kažem ograničavati naša ljudska prava, ono što je s policijom nekako u praksi, što to konkretno znači, to znači da nas oni nekad mogu pritvoriti, da nas mogu privesti, da nekad mogu i mjeru prisile primijeniti nad nama, znači nekad nas mogu istući ako smo zločesti, ali ono što nas možda večeras najviše zanima, kada oni narušavaju naše pravo na privatnost. A pravo na privatnost se narušava sa svim mjerama tajnog prikupljanja podataka, što najčešće i naši gledatelji možda i znaju, to je to famozno prisluškivanje, odnosno izlisti telefonskih brojeva, odnosno da nas policija na neki način prati putem naših mobilnih telefona. Oni te ovlasti imaju i ono što je novo u ovom zakonu, da se po prvi puta ide sa prijedlogom da se stavi nadzor nad tim ovlastima. Dakle, mi za sada imamo tajne ovlasti policije, dakle policija je vrlo moćna, ali ne postoji nikakav nadzor. Možete nam objasniti na koji način se recimo izdaje naredba za prisluškivanjem ili na taj način prikupljanjem podataka koji su naše privatne? Situacija kako je sada trenutno u zakonu je da u stvari ravnatelj policije, odnosno čak voditelj kriminalističke odjela za suzbijanje kriminaliteta u svakoj postaji može dati taj nalog, ali ono što je problem da on može ovlastiti bilo koju osobu za koju on smatra da mu je osoba od povjerenja da krene sa mjerama tajnog prikupljanja podataka. To je znači izuzetno širok spektar ljudi kojima policija može dati te ovlasti i naravno bojimo se, a već je i bilo primjera, zlouporabe, da su naprosto ispisi telefonskih brojeva curili u medije, da vi možete dilati s tim da vaš prijatelj može naručiti možda ispis od njegove ljubavnice ili tako dalje. Ovaj novi prijedlog zakona koji je sada na stolu, on sužava ovlasti ko sve može dati taj nalog i na koga se on može prenijeti i uvodi nadzor nad mjerama, dakle, izlista brojeva i
i lokacije korisnika. Izvolite. Ako smijem samo da ne bi bilo zabune. Dakle, ovdje ne govorimo o prisluškivanju, ovdje govorimo o mjerama kojima se prikupljaju podaci o tome ko je koga zvao i gdje se netko nalazio. Jasno. A što je kod prisluškivanja Za prisluškivanje je uvijek potreban sudski nalog i kad prisluškivanje radi SOA i kad ga radi policija. Dakle, uvijek je potreban sudski nalog, osim u nekim specijalnim slučajevima kada to može izdati glavni državni odvjetnik, odnosno ravnatelj SOA-e na razdoblje od 24 sata. Što je po meni također sporno jer otvara jednu mogućnost manipulacije. Dakle, za prisluškivanje, za nadzor sadržaja, bilo telefona, maila ili bilo kojeg drugog oblika komunikacije, je uvijek potreban sudski nalog. Ovdje govorimo o onim ovlastima za koje nije potreban sudski nalog i one su predmet nadzora prema ovom prijedlogu izmjena zakona. Dakle, ove ovlasti za koje je potreban sudski nalog ne podliježu u stvari građanskom nadzoru. One funkcioniraju u sustavu suda. Prema ovom prijedlogu je tako, s tim da ja osobno smatram da to nije dobro, budući, dakle, nitko nema ambiciju niti misli da bi trebao preispitivati odluke suda, pa tako i sudski nalog, ali je dosta važno imati uvid da li se prisluškivanje, da li se te ovlasti primjenjuju uvijek samo u sudski nalog. Ovako se otvara jedna mogućnost ili sumnja da građani nisu sigurni je li policija uvijek postupa samo po sudskom nalogu i nije mi jasno zbog čega vlasti ne bi bilo u interesu doista omogućiti pravi kvalitetan nadzor pa da otklone sumnje ukoliko doista je sve u redu kako oni tvrde. Vratit ćemo se na to zašto nijednoj vlasti u stvari to nije u interesu. No evo spomenuli ste SOA-u, sigurnosno-obavještajnu službu. To je još jedna služba, mimo policije, rekli ste, može raditi prisluškivanje policije, može raditi SOA. Možete nam objasniti kako u stvari uopće taj sigurnosni sustav izgleda u Republici Hrvatskoj? Mi danas imamo dvije sigurnosne agencije, to je SOA koja se bavi civilnim dijelom i VSOA, Vojna sigurnosno-obavještajna agencija. I one su u biti objedinile nekoliko ranijih obavještajnih i protuobavještajnih službi. Ja bih rekao da je taj sustav postavljen relativno dobro i da je dobro zamišljen, pa čak i nadzor, ja mislim da bi se Gordan složio, je relativno dobro postavljen i dobro funkcionira. Međutim, ono što je Gordan malo prije rekao, nažalost, policija ima potpuno jednake ovlasti kao SOA, a nema nikakav nadzor. Danas nitko neovisan ne nadzire da li policija krši naša prava i da li svoje ovlasti koje su im građani, odnosno Sabor dali. U čim je nadzor u direktnom SOA? SOA je pod direktnim nadzorom saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost i pod odbora, odnosno vijeća za građanski nadzor sigurnosno-obavještajnih agencija. I to relativno dobro funkcionira. Da. Vratimo se mi na policiju i na tajne načine prikupljanja podataka. Novi zakon predviđa točno što? Imali ste primjedbi, imali ste čitav niz primjedbi na njega. Neki nadzor građanski već postoji. Dakle, o čemu se radi i čemu sad novi? Da, situacija se komplicira, da tako kažem, pa ću pokušati što plastičnije objasniti da gledatelji i gledateljice razumiju. Danas već postoji nadzor nad policijom, nad postupanjem policije u ovim njihovim klasičnim radnjama, da tako kažem. Znači, ako bude prekomjerena ovlast ili, ne znam, ako policajac se prema vama bezobrazno ponaša. Vi možete danas tu prijavu prijaviti unutarnjoj kontroli policije, a čak možete prijaviti tom vijeću građanskom koje je nastalo da kontrolira rad policije, što bi rekli ovo na ulici, na terenu. Problem koji postoji s tim vijećem, ono je nekako ušlo u ovim zadnjim trenucima priključenja Hrvatske Europskoj uniji se pojavilo u izmjenama zakona, prije nego što smo ušli u Uniju, da je to vijeće nefunkcionalno. Čak i sami ljudi koji jesu u tome vijeću nedavno su vrlo jasno rekli da oni ne stižu odraditi sve te silne pritužbe, da oni rade volonterski, oni nisu kapacitirani i dakle taj sustav u principu ne funkcionira. On je na papiru, ali u praksi mislim da im je nekih 256 slučajeva ostalo neodrađeno, naprosto ne stižu fizički to odraditi. E sada, kao što je gospodin Lubra rekao, ono što fali da niko ne nadzire policiju kada izlistava telefonske brojeve ili nas prati putem kretanja naše putem mobitela. I policija je sada došla s prijedlogom da idemo na novo vijeće,
znači uz ovo koje postoji, bavi se dnevnim ovim stvarima, da imamo specijalizirano vijeće koje će samo nadzirati mjere tajnog prikupljanja podataka, telefonske izlice, lokacija i slično. Nama je prvo bilo upitno da li uistinu trebamo sada raditi to drugo vijeće kada imamo i ovo koje nadzire tajne službe. Dakle, trenutno je prijedlog da imamo 3 vijeća građanska. I bojimo se onog klasičnog sindroma. Ako hoćeš da nešto nije neučinkovito, osnuj što više moguće vijeća. Podjela odgovornosti. Tako je. I više nitko ne zna ko što radi, onda se odgovornosti preklapaju. Osim toga, u ovom modelu je bilo problem da se ponovno traži da to bude neko volontersko vijeće. Nisu bili ni jasni kriteriji kakva mora biti osoba koja će tamo biti. Nama se čini da je to primarno mora biti ljudi koji jako dobro razumiju povrede ljudskih prava, jer o tome se tu radi. Naravno. Dakle, to netko treba gledati da li policija krši ili ne krši naše pravo na privatnost. Tu trebaju biti stručnjaci koji razumiju sustav izlista, koji se razumiju tehnologiju. Jasno. Jer vi ili ja uđemo u policiju, dobit ćemo neko računalo, nećemo se uopće znati snaći. Znači, htjeli smo da uistinu to vijeće, ako se ide na 3. vijeće, bude kompetentno. S time da smo upozorili da mislimo da je to ipak bacanje resursa. Ako već imamo ovi koji nadziru SOA-u i rade isti posao. Dakle, oni isto gledaju kako SOA izlistava, kako SOA prisluškuje ili tako dalje. Znači, samo ajmo ih proširiti ovlasti da to rade i nad policijom. I Da, to, treba biti jasan. Dakle, radi se o potpuno jednakim ovlastima. Dakle, potpuno je jednako iz pozicije nekoga ko nadzire da li je SOA zatražila ispis ili je to tražila policija. Malo je različita procedura. U jednom slučaju kod prisluškivanja nalog izdaje Vrhovni sud, a u drugom je sudac istrage. Međutim, potpuno je jednaka procedura i tehnologija. I ja doista ne vidim razlog zbog čega to prema prijedlogu Centra za mirovne studije ne bi moglo biti jedno vijeće. To bi bilo racionalnije. Imamo tamo ljude koji znaju svoj posao raditi i po mom mišljenju bi bilo funkcionalnije, a da ne govorim jeftinije. Ovako kako je to u ovom trenutku zamišljeno, gdje bi ljudi bili volonteri, gdje vi očekujete da ljudi odvoje poprilično vremena za 0 kuna, će se dogoditi jednako kao s ovim vijećem koje sad nadzire postupanje policije, on jednostavno neće stići. Inače je poznato da... Posebice što tražimo ljude s posebnim ekspertizama. Gledajte, poznato je da kad želite ubiti neku stvar, odnosno napraviti da ne funkcionira, onda propišete da to sve lijepo na papiru izgleda i ne date novce. A kod ovog vijeća koje već postoji, o kojem je Gordan govorio, ima još jedan problem, a to je da ono ne može inicirati nikakvu istragu, odnosno nikakvu provjeru. Oni mogu reagirati isključivo po pritužbi građana i to u 2. stupnju tek nakon što je policija odgovorila. I cijelo vrijeme pod jednim administrativnim i stvarnim nadzorom policije. Dakle, u principu ne rade oni nadzor, nego nadzor rade građani, a onda njima prijavljuju nepravilnosti. A građani i onda kažu, oni znate, postupaju. Policajac je prema meni bio grub, ne znam, udario me pendrekom ili nemam pojma šta je moglo biti. Građanin to mora prijaviti prvo policiji. Ukoliko nije zadovoljan odgovorom policije, može se žaliti ovom vijeću. I šta onda vijeće može napraviti? Onda ono može tražiti dodatno izvješće od policije. Dakle, maksimalno su suzili ovlasti tog vijeća, zatrpali ga brojnim prijavama i ljudi jednostavno ne stižu. Dakle, postoji puno tehnologija koje očito svaka vlast zna kako marketinški napraviti da to kao postoji, a u stvari ne funkcionira. I ono što smo mi sad vidjeli u ovom prijedlogu ovog vijeća koje bi trebalo nadzirati tajne mjere, da će to završiti isto na isti način. Dakle, opet neće imati ovlasti, bit će pretrpani i stvar će puknuti. Naprosto neće se desiti građanski nadzor, ono što očekujemo. A oni će reći, pa imate nadzor. Imate nadzor. Gospodine Lubura, koja su obrazloženja koja stižu u stvari, a vezano za ovo da ne žele proširiti ovlasti sa vijeća koji nadzire SOA-u na policiju i slično? Ili profesionalizirati uopće cijeli taj posao? Centar za mirovne studije neki dan bio organizirao jednu javnu raspravu na tu temu i obrazloženje je bilo i sa strane policije i sa strane Ureda vijeća za nacionalnu sigurnost koja je nadležna za tajne službe, da to nisu isti poslovi, da se radi o potpuno različitim procedurama i tako. Ja, evo, doista ne mislim da su oni u pravu. Ja mislim da bi to bilo jednostavno i dobro i da bi to odmah profunkcioniralo. Možda je u tome i problem.
Gordane, imali ste čitav niz u stvari istupa javnih. Jesu li oni polučili išta? S čime ste u stvari išli u vašim javnim istupima, što ste točno tražili i jeste li dobili ikakvu drugu povratnu informaciju osim ovakve? Znači, ono što smo prvo rekli da je prijedlog koji je izašao u prvom čitanju parlamentarnom naprosto nije dobar. I mislim da nismo samo mi to rekli, kao Centar za mirovne studije, to je čak i rekao Odbor za ljudska prava i Odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Bilo je puno primjedbi na sam model zakona. Nas je u stvari zanimalo, pošto ne mislimo da imamo neko rješenje koje možemo izvaditi iz džepa i željeli smo provjeriti nekoliko rješenja sa policijom, pa smo napravili nekoliko opcija kako bi buduće vijeće moglo izgledati. Znači, opcija da ga damo da nadzire ovo vijeće koje nadzire SOA-u. Druga opcija da idemo na treće vijeće, ali ono da bude jako kompetentno sa svim ovlastima. Treća opcija je bila da ovo vijeće koje se bavi prekomjernim ovlastima policije, da možda njih proširimo na tajne mjere, da onda ostanemo u okviru dva vijeća. I četvrta opcija koju smo ponudili je u stvari da sve poništimo i da postavimo sustav nadzora iz početka, da napravimo jedan jedinstveni zakon o nadzoru nad svim tajnim mjerama, bilo da su one od strane policije, bilo da su od strane SOA-e, da to uredimo zakonom, da ga uistinu postavimo snažno, jako vijeće u Sabor, pri Odboru za ljudska prava i da krene jedan kvalitetan građanski nadzor. Ono što moram reći da komunikaciju sa Ministarstvom unutarnjih poslova imamo, oni su vrlo otvoreni i došli su i na raspravu i promatrali su naše modele, ali nekako su zapeli na ovom drugom modelu da se ipak ide na to treće vijeće. I sada oni su u odnosu na prvo čitanje unaprijedili treće vijeće, dali su mu malo više ovlasti, dali su čak neke minimalne naknade, barem za putne troškove po mogućim vijećnicima. I sada smo u nekakvoj fazi, čekamo ga zakon da dođe u drugo čitanje i ne znamo da li će se do kraja prihvatiti naši argumenti. Ako se ide na treće vijeće, to se može ići samo pod jednim jedinstvenim uvjetom, da ono uistinu bude neovisno i efikasno i da se na nikoji način ne pokušava stavljati cigle pod noge tom vijeću. Tako da ćemo vidjeti. Rekao bi da neki mali pomak je napravljen, ali slijedi nam još drugo čitanje. Da, izvolite. Pa gledajte, svakako je dobro da je politika na neki način priznala da je nadzor potreban. Čak i ako ovo ne bude... Da, to je definitivno jedan demokratski iskorak. Čak i ako ovo ne bude dobro i ako ne bude najbolje, ovo je veliki iskorak jer su oni priznali da nadzor treba. Lakše ga je sutra popravljati, lakše je dodavati ono što je nužno, nego to graditi iz početka. I to doista treba priznati. Dakle, velika je stvar da su oni uopće odlučili krenuti u ovom smjeru. A sad je na nama, a i na njima, da pokušamo to napraviti najpametnije. Meni doista nije jasno, svaka politika dok je na vlasti smatra da će zauvijek biti. Pa sutra će biti u oporbi, pa će taj alat koji nije pod nadzorom imati neko drugi, a cijelo vrijeme građani pate, odnosno mogu imati posljedice. Prema tome, po mom mišljenju bi jedna pametna politika, razumna politika napravila taj nadzor onako kako treba. To mi možemo, evo ja sam siguran, skupiti 5-6 ljudi iz različitih struktura koji mogu bez problema u roku mjesec dana predložiti zakon koji će biti kvalitetan i koji će omogućiti pravi nadzor nad policijom i nad sigurnosnim službama objedinjeno. Da, ovo nas u stvari navodi na mišljenje da političke elite, bile one trenutno u poziciji ili u opoziciji, u stvari uopće ne mare za građane. Kakve se stvari mogu dogoditi ukoliko građanski nadzor ne postoji? Evo, vi ste naveli primjer, dakle može bilo ko izdati bilo kakvu naputak da se radi nekih njegovih privatnih poslova, prati i zadire u privatnost nekog od nas. Ali bilo je nekih situacija gdje su se u stvari kršila ljudska prava u Hrvatskoj. Možete li nam navesti neke primjere? Pa evo, i sad je krenula jedna afera gdje su ljudi koji su radili u policiji prodavali informacije. Više puta u medijima bilo da su određeni ljudi na nepoznate načine dobili ispise brojeva svojih supruga, ljubavnica. Bilo je tih zlouporaba dosta. Policija recimo ima ovlast tajne pratnje. Dakle, oni mogu, ravnatelj policije ili osoba koju on ovlasti, to je ono što je Gordan govorio da se to može spustiti na relativno nizak nivo, može naložiti da se vas prati.
tjedan dana, da se fotografira sve što radite, s kime se sastajete. To nije do sad bilo pod nikakvom kontrolom. Dakle, zato ne treba sudski nalog, a nema nikakvog vijeća koje to nadzire. Policija može ući u vaš dom, može postaviti kameru. To faktički znači, ako ja imam prijatelja u policiji, ja mogu doći i reći, čuj, daj mi, molim te, ovaj ili ona mi ide mislim, smeta me, daj malo izvidi što se u stvari događa. Ja se nadam da to ne znači, ali ono što je činjenica, to može to značiti. Dakle, ja ne tvrdim da se to događa, jer da to znam, ja bi to prijavio. Međutim, činjenica da se to može događati, da javnost nikad za to ne bi saznala. A sustav mora biti postavljen na način da ne ovisi ni jednom pojedincu. Dakle, mi sad ovisimo o tome je li neki Mirko, Pero ili pošten čovjek koji neće zloupotrijebiti svoje ovlasti, jer ga niko ne nadzire. Mi moramo napraviti sustav da je potpuno svejedno je li taj čovjek tamo pošten, je li on ovakav ili onakav, da jednostavno nije moguće zloupotrijebiti te ogromne ovlasti koje policija ima. Jasno. Mi se sjećamo i slučaja u stvari kolegice koja je... Što se tu dogodilo? Slučaj gospođe Helene Puljiz je jedan slučaj iz davnih dana, sad bi već rekli 2003. godina, mislim da je bilo u pitanju 2004. godina. Tada su njena ljudska prava bila baš, da kažem, žestoko prekršena od strane tadašnje protuobavještajne agencije, POE. Znači sigurnosno-obavještajne agencije. Koja je danas u stvari SOA. Danas je ona SOA. Ja volim, mislim, nekako i vjerujem samo da definiramo, to je 2005. Koja je to godina bila, 2003? Mislim da je 2004. ili 2003. 2004. Nisam siguran. Evo, gospođa Puljiz je dobila napokon spor nakon 10 godina. I mislim da je to odlično da je dobila taj spor i mislim, trebaju se stvarno zadiviti njenoj hrabrosti. Srećom mlada je pa je dočekala. I dočekala, mislim da je i hrabra, da je uopće se uputila u jednu takvu avanturu, jer jedan spor vodi moja kolegica iz ureda Sandra Benčić. Taj spor još nije došao nigdje. Da, spomenut ćemo i njega. On je negdje sad u 6. godini, ja mislim, sudovanja, ne znam da li je bilo 1 ili 2 ročišta. No ono što je bilo slučaj sa Helenom Puljiz, da su njoj prišli agenti tadašnje POE i naprosto su je nagovarali da radi za njih, da objavljuje tekstove i počeli su je ucjenjivati sa njenim privatnim životom. Očito ona bila i pod mjerama, imali su informacije o njenoj privatnosti. Dakle, oni su grubo prekršili njeno pravo na privatnost i to je sada dokazano. Dakle, taj slučaj potvrdio i sud Republike Hrvatske. Ona je bila i privedena na intervju u prostorije SOA i tako dalje. U stvari, njen slučaj i ono zašto možemo biti zahvalni Heleni da je ona to iznijela u javnost, njen slučaj je doveo do reformi. I u stvari to je bio jedan od motiva, ne samo da se smijenio tadašnji šef POE, nego je došlo i do prvih nekih naznaka da će se mijenjati zakon i da idemo u novi zakon o sigurnosno-obavještajnim agencijama, koji ja mislim da je sada postavljen na način da se to više ne može desiti. Naravno, uvijek netko može zlorabiti zakon, ali danas bi to bilo, nadam se i želim vjerovati, puno ranije prepoznato i nedopustivo da agencija nešto tako napravi. Izvolite, pa nitko nema ništa protiv da i policija i službe imaju sve ovlasti koje im trebaju, ali mi moramo biti sigurni da ako ja imam ljubavnicu, a nemam ljubavnicu ženo, definitivno, dakle kad bi ja imao ljubavnicu, taj podatak nitko ne smije moći zloupotrijebiti upravo za ovakve stvari poput ucjena, pritisaka i tako dalje. Dakle, nije problem da se sve bilježi. Samo ako smo mi potpuno sigurni da to može koristiti onaj koji je za to ovlašten i samo kad je to doista nužno. Meni svi ti podaci koji se o nama bilježe mogu samo pomoći. Dakle, mogu mi pomoći, ne daj Bože da mi netko otme dijete. Dakle, imate puno situacija kad su ti podaci korisni, ali je ključno da se ne mogu zloupotrijebiti na način kako je to tad rađeno, a ja nisam tako siguran kao Gordana da to danas nije moguće. Evo, mi često, samo vratit ćemo se još na gospođu Puljizi, u konačnici na slučaj kolegice Sandre Benčić. No mi često čujemo koncept sigurnosna provjera. On je dakle negdje indiciran, rekli bi u tom stilu. Imali smo nedavno situaciju u stvari da je i u SOA-i zaposlen čovjek koji nije prošao sigurnosnu provjeru. Pa hajmo pojasniti gdje je sigurnosna provjera u stvari potrebna, gdje se ona sa razlogom i u konačnici prema zakonu provodi. Mi danas imamo zakon koji regulira područje sigurnosnih provjera i ona se ne može obavljati prema nikome ukoliko osoba nije dala pristanak za sigurnosnu provjeru osoba mora imati informaciju. Tako je, prve, druge ili treće razine. I sad, ovisno o razini,
su propisane mjere koje se mogu primjenjivati. I u jednoj se čak može i prisluškivati osobu, dakle kad se radi sigurnosna provjera prve razine. I ono što ja vidim tu kao problem je, recimo ova vlast je ukinula obvezu da se državni dužnosnici provjeravaju. Dakle, ja smatram da to nije dobro, jer je bila logika, pa neće nas neka tamo SOA provjeravati. Ja mislim da je jako važno da mi znamo tko je ministar i da on nema nekakav sigurnosni problem. Ako ćemo sad paranoizirati da ne radi za neku drugu službu, pa gledajte, ti ljudi danas raspolažu ogromnim novcima, pregovaraju s INA-om. Dosta je bitno znati da oni nemaju nikakvih sigurnosnih zapreka. I na taj način je, po mom mišljenju, vlada, odnosno premijer osobno, derogirao ulogu sigurnosno-obavještajne agencije. To se u ozbiljnim državama ne radi. Kada se to smanjenje ovlasti u stvari dogodilo? Evo, smanjenje sigurnosne provjere, izostanak njen za državne dužnosnike. Je li to relativno nova stvar? Da, to je dolaskom ove vlade. Dakle, uvijek je bila obveza da moraju sigurnosnu provjeru provodi svi državni dužnosnici, pogotovo oni koji imaju dostup do nekih dokumenata. Međutim, premijer je za ove dužnosnike rekao da to nije potrebno. Jel to je pitanje tog demokratskog načela, ako građani biraju, da li onda imamo to povjerenje da su ti ljudi uistinu ti koji će nas voditi, pa makar oni bili i strani špijuni, da sada tako kažem. Ali može biti sigurnosnih prepreka. No, htio sam reći jednu stvar, da možda bude jasnije. Dakle, sigurnosne provjere se rade, moraju proći svi oni koji imaju pristup klasificiranim podacima. Dakle, u Hrvatskoj postoji zakon o klasificiranim podacima i ako se radite u tijelu državne uprave ili imate privatnu firmu, a radite s nekim od tijela državne uprave i dolazite u pristup klasificiranim podacima, vi morate dobiti sigurnosnu provjeru. Ali ono što je gospodin Lubera dobro rekao, veliki je preokret se desio upravo nakon slučaja kolegice Sandre Benčić, gdje sada morate dati svoju suglasnost za potpišanje. Ajmo samo vratiti se trenutak na taj slučaj, to je sad već 6 godina prošlo. Što se točno dogodilo? Dakle, gospođa Sandra Benčić, naša kolegica, vaša kolegica iz Centra za mirovne studije. Dakle, Sandra se nominirala da uđe u jedno, poprilično bih rekao, benigno tijelo koje se zove Savjet za razvoj civilnog društva. To je tijelo koje se sastoji pola od ljudi iz civilnog društva, pola od ljudi iz ministarstva. I Sandra Benčić je dala svoju aplikaciju da tamo uđe i netko se je sjetio, prema sadašnjoj situaciji, to je bila ravnateljica Ureda za udruge, gospođa Cigelj tada, da želi provjeriti sve aktiviste iz civilnog društva sigurnosno koji su se prijavili za tako benigno tijelo. Za tako jedno benigno tijelo. Očito njoj se činilo da možda to tijelo nije benigno, to tijelo je bez ikakvih skoro ovlasti. Ili da su aktivisti ljudi sa posebno rizičnim... Uglavnom, mislim da se tada, kogod da je taj nalog izdao, nije se svidjelo da u tom savjetu sjede možda ljudi iz organizacija koje se bave zaštitom ljudskih prava, koji su etablirani. Naprosto se htjelo, meni se čini, politizirati to tijelo. I što je najbolje, tada se to praktički po zakonu i moglo. Dakle, sigurnosne provjere je moglo izdavati bilo ko, bilo kada. I agencija je dobila nalog, krenula je u sigurnosnu provjeru. Sandra je igrom slučaja saznala... Kako je saznala? Što se događa? Saznala je jer je bio jedan poprilično neuk agent koji je nazvao partnersku našu udrugu BaBe i rekao da je on agent obavještajne agencije, da bi htio pričati sa Sandrom. Sandra je naravno, kao prvo fullo je udrugu, dakle nisu čak uspjeli ni locirati gdje Sandra tada radi. Kada su nam kolegice iz BaBa javile da se SOA raspituje o Sandri, isti čas je Sandra ostavio broj telefona, nazvala nazad i tada smo u stvari otkrili da je ona pod istragom i onda smo otkrili da su drugi kolege. A pri tome to nije znala. Tako je, ona uopće to nije znala. Poslije smo i mi išli istraživati, pa smo shvatili da su oni vodili razgovore obavijesne sa ljudima iz njene prošlosti i tako dalje. Uglavnom, to je bio velika povreda prava na privatnost, jer Sandra nije dala suglasnost za tako nešto. Sandra je podigla tužbu protiv Republike Hrvatske, protiv agencije. Ta tužba još uvijek je pred domaćim sudovima. Zanimljivo je da agencija tvrdi da ne postoji nikakav dosije Sandre u agenciji, iako je očito da su se podaci prikupljali, što bi sada sud trebao malo ući detaljnije u taj slučaj. Zanimljivo je da se nekoliko sudaca i sutkinja izmijenilo, to inače često vidimo u takvim slučajevima. Nekako i suci se dodavaju, nikom nije lagodno suditi. I u stvari mislim da se sada čeka trenutak kada će cijeli slučaj biti zreo za Europski sud za ljudska prava, pa vjerujemo da će Sandra tamo naći
pravdu. Ali ono što je dobro ispalo, dakle nije na kraju, koliko poznam Sandru, do njoj nije da li će ona dobiti ili ne taj slučaj. Ono što je ispalo dobro, nakon te afere desio se zakon o sigurnosnim provjerama. Dakle, napokon sada je to vrlo dobro regulirano, puno bolje nego prije. Postoje, dakle, jasne procedure. Danas postoji javno objavljen upitnik šta vas SOA u stvari pita i šta vas nju zanima kada radi sigurnosnu provjeru. Dakle, tek nakon toga je u stvari donešen zakon koji kaže da moramo znati ako nas SOA provjerava i da postoje... I zato nam se čini da ova priča oko građanskog nadzora je važna. I ovo vijeće koje nadzire SOA-u, sve što su oni otkrili su nekoliko slučaja povrede ljudskih prava. Oni su samo rezultirali unapređenjem sustava. Dakle, nitko nije tu stradao, osim ljudi koji su amateri i neprofesionalno obavljaju svoj posao. Dakle, unaprijedili smo i SOA-u baš zato što imamo vijeće. Sa Andrinom aferom unaprijedili smo sustav sigurnosnih provjera. I nama se zato čini da bilo koji građanski nadzor može samo dobrog donijeti. On ne može nanijeti štetu ako ljudi koji rade u sustavu i političari koji ga kontroliraju ga ne zlorabe. I meni se čini da je tu primaran taj strah da bi se mogli vidjeti različiti oblici zlorabe unutar sustava i da je tu taj otpor prema građanskom nadzoru. To je elementarna logika nalaže, jer ako ništa ne krijete, zašto ne biste dopustili da neko može doista sve provjeriti? I u konačnici koliko mi vjerujemo kao građani i građanke instituciji koja na taj način u stvari ne dozvoljava To je poseban problem. Dakle, takvo jedno vijeće, takav pravi nadzor bi pomogao da se vrati vjera u institucije sustava. Dakle, danas ćete vi čuti bakicu, kako kažu, neću preko telefona. Dakle, jedna opća paranoja je oko toga. Dakle, sasvim sigurno nije moguće toliko prisluškivati jer bi onda koliko bi vremena te to i službe morale ljudskih resursa tražilo. Stotine tisuća zaposlenih. Da, no evo kako prisluškivanje izgleda. Vi ste sudski vještak za prisluškivanje, vrlo egzotično područje. Kako prisluškivanje izgleda u Hrvatskoj? Imali smo evo sad neke afere i na evropskom nivou i Angela Merkel je bila prisluškivana. Što se u Hrvatskoj događa, kako to funkcionira? Dakle, prvo treba razlučiti prisluškivanje koje je zakonito, koje obavljaju domaće službe. One imaju jasne procedure, operatori s njima moraju surađivati, dati im pristup njihovoj mreži i ono što ljude uvijek muči, ne možete otkriti ni čuti nikakvo kvrckanje, dakle, nikakva jeka, dakle, ako vas prisluškuju, to nećete osjetiti. Dakle, ako čujete jeku, to je samo problem loših telekomunikacijskih veza. veza. To nije prisluškivanje. I ja bih rekao da je to manji problem tog prisluškivanja domaćeg. Drugi problem je prisluškivanje od strane stranih službi koje se događa. Vidjeli smo sad i s ovom Snowden aferom koliko toga ima. Svi smo mi znali da se to događa, ali ja mislim da većina ljudi nije mislila da je to u tom obimu. Mi u Hrvatskoj imamo situacija koje su zanimljive strancima. Evo, ja bih spomenuo INA-u. Dakle, INA je osim jednog velikog gospodarskog i snažan geopolitički interes. Jasno. Onda, s druge strane, naša vlada komunicira putem nezaštićenih mobilnih uređaja. Dakle, ljudi koji se dogovaraju oko toga budu u inozemstvu i pričaju o tome kako će se postaviti prema partnerima preko običnog mobitela. To pola Europe sluša, dakle, to je neozbiljno. Jer doista postoji prisluškivanje od strane stranih službi i oni imaju posebne metode kojima iz Hrvatske ili ukoliko komunikacije ide preko drugih zemalja nadziru. Pa sjetite se samo snimke, odnosno prisluškivanja Janeza Janše i Ive Sanadera. Dakle, to se doista događa. Bio je jedan slučaj u Grčkoj gdje je otkriveno da je 100-tinjak visoko pozicioniranih dužnosnika Grčke prisluškivano. Nikad se nije otkrilo tko je to uradio. Međutim, operator Vodafone je kažnjen sa, čini mi se, 70 i nešto milijuna eura zbog povrede privatnosti. Mi uvijek mislimo da se to događa nekome drugome. Da, no evo gdje se to, kome se to u Hrvatskoj događa? Naravno, ne po imenice, nego generalno. Ja vam to doista ne znam odgovoriti, jer ja bi onda imao kristalnu kuglu i vjerojatno bi zarađivao puno novca. Međutim, po mom mišljenju su zanimljivi, osim državnih dužnosnika koji odlučuju ili dogovaraju o koncesijama autocesta, o prodaji turističkih resursa, zanimljivi su po mom mišljenju i oni ljudi koji se bave ozbiljnim biznisom. Dakle, informacija je moć, definitivno. Zamislite da dajete ponudu za neki posao, a da imate informaciju koliko je vaš konkurent ponudio. Pa bio je slučaj, dakle to je sad već poznato da je Amerika prisluškivala Boeing, dakle Airbus, u trenutku kad su se Airbus i Boeing natjecali za posao vrijedan $6 milijardi.
Dakle, Amerika je svoje državne službe upregnula u cilju poboljšanja njihovih gospodarskih interesa. I naravno Boeing je dobio taj posao jer su imali sve informacije. Recite, ja sam u stvari čitajući naišla na koncept operativno-tehničkog centra. Kakav je to centar? Je li to centar gdje se prikupljaju takvi podaci? O čemu se točno radi? Operativno-tehnički centar je jedna dobra stvar. Dakle, to je dobro zamišljeno jer je prije svaka od tih službi koja ima ovlast prisluškivati mogla direktno pristupati operatorima. Sad svi oni moraju svoje zahtjeve uputiti operativno-tehničkom centru za prisluškivanje ili za ove izliste o kojima smo pričali. I operativno-tehnički centar je neki posrednik između operatora i korisnika informacije, policije, SOA-e, VSOA-e i tako dalje. Ono što je problem sa operativno-tehničkim centrom je što njega ovog trenutka nitko ne nadzire, jer je svojevremeno kad je rađen zakon o sigurnosno-obavještajnom sustavu, greškom, tad je to nama svima objašnjeno da je to bila pogreška, ispuštena mogućnost da Vijeće za građanski nadzor može nadzirati i OTC, a to je dosta ključno jer tamo se sve mjere događaju. Dakle, oni prikopčavaju, da to tako narodski kažem, sve mjere. I ako vi niste u mogućnosti ući tamo u 3 ujutro i vidjeti, nenajavljeno, i vidjeti ko je sve pod mjerama, a onda za sve te mjere ili bar dio njih traži sudski nalog i pokriće u papirima, onda stvarnog nadzora nema. Danas Vijeće za građanski nadzor sigurnosnih službi nema mogućnost ući u OTC i onda vam provjera ide na način da vi de facto jednim dijelom vjerujete da je to dobro jer ne možete izvršiti neposredni uvid. I to je bio problem i sa prijedlogom policije, sa nadzorom. Nadzor koji su oni predložili ponovno je bio može, ali ne ući u OTC. Dakle, to je jedna priča koju ja mislim da smo prvi puta 2007. godine. To je u stvari nevjerojatna priča, jer mislim ta priča potpuno vezuje ruke, ona ne daje pristup ničemu. To on je lud zbunjen, to je nevjerojatno. Ja mislim da je bilo 2007. ili 2008. godina kada smo mi prvi puta tražili da se proširi ovlasti ovog vijeća koje nadzire tajne službe da uđu u OTC. Dakle, ta priča, već su se promijenile vlasti. Ljudi koji su danas na vlasti su bili u žestokoj opoziciji, isto zagovarali priču nadzora. Kada su došli na vlast, naprosto su odustali od te reforme. I ja više nemam racionalnog objašnjenja, osim da se sad stvarno tamo nešto vrlo čudno i loše dešava. Jer ja ne mogu shvatiti drugi strah od tog nadzora, osim da se nešto u OTC-u kuha. Što naravno, ja sada karikiram malo, ali kao građanin ne znam šta drugo da zaključim, zašto ne postoji ta politička volja da se ta jedna institucija stavi pod nadzor. Postoje ozbiljne indicije da su se iz OTC-a dilale informacije i to su nadležni i obavišteni. U kom smislu dilale informacije? Pa o tim ispisima poziva, oni su imali jedan propust tehnički koji je omogućavao da nigdje ne ostane zapisano ukoliko netko samo pregleda vaš ispis poziva. Dakle, ako ga isprinta, onda bi se znalo da je to uradio taj i taj. Ali ako ga samo pregleda i prepiše, ne bi ostajalo to zabilježeno. Ili fotografira mobitelom. Prema mojim informacijama to je sad riješeno. Bilo je tu jako puno problema. I nažalost, to opet ovisi o osobi koja vodi takav sustav. Ovog trenutka, prema mojim informacijama i dojmu, to vodi jedna osoba koja to radi korektno. Međutim, mi ne možemo ovisiti o tome. Što kad ta osoba sutra više ne bude tu, nego bude neko drugi. Moramo postaviti sustav da funkcionira neovisno o tome ko ga vodi. U stvari je nevjerojatno da se takva stvar događa. Dakle, mi smo prije imali više različitih ljudi koji su mogli izdavati nalog za takvu provjeru, više različitih onih koji su mogli odlaziti po informacije u telekomunikacijske ponuditelje u Republici Hrvatskoj. I onda smo dobili u stvari jednu instituciju koja je link između onih koji traže i između ovih koji te podatke imaju i nju smo zatvorili i ne damo pristup nikom. Greškom. Dakle, greškom koja traje koliko godina? Kako se takva greška Znači, od 2006. godine. Naravno, tu se ne radi o greški. To je namjerno tako učinjeno, jer je stavljeno u zakon da vijeće može nadzirati samo sigurnosno obavještajne agencije.
Dakle, SOU i VSOU. A oni formalno nisu agencija, makar su dio, ali su dio agencije. Dakle, to je stvarno priča za malu djecu i to je totalno neozbiljan argument koji politički stoji, evo sada već 9. godinu, taj argument. I preživio je i promjenu vlasti i ljevicu i desnicu. Da, tako je. Bojim se da će preživjeti i neku treću promjenu vlasti ako do nje dođe, jer je, kao što sam rekao, praktičan je jedini zaključak koji mi možemo imati da se tamo nešto čudno dešava uz dužno poštovanje osobi koja možda sada je tamo profesionalna. Ali mislim da na taj način i te ljude koji profesionalno preuzimaju poslove unutar agencija dovodimo u užasno nelagodnu situaciju. Dakle, čemu ova potreba da se 9 godina kritizira OTC ako možda i ljudi u OTC-u ne bi imali takav problem s tim da ih se nadzire? To je još jedan dodatni problem uopće u javnim politikama vezani uz sigurnost u Hrvatskoj, je da vi nikada nećete čuti ni vidjeti na nikakvim raspravama ljude iz OTC-a, ljude iz sigurnosnih agencija, iz vojne sigurnosne agencije, što je po meni nekakva još hladno-ratovska doktrina. Vi danas kad gledate moderne agencije, ne samo da snimaju filmove, dokumentarce, ako odete na njihove internet stranice, saznaćete jako puno informacija o samoj agenciji. Njihovi ljudi se preko javnog natječaja djelomično zapošljavaju. Kod nas su tajni agenti još uvijek tajni. Nekako su zapeli u hladnom ratu, čini mi se. Gledajte, u njihovim postupanjima ima stvari koje su tajne. To je prema kome se primjenjuju mjere i ko su njihovi suradnici. I dio ljudi koji tamo rade, ne svi. Međutim, oni oko sebe namjerno stavljaju jedan veo tajnosti kako bi dobili na važnosti. To vam je doista tako. Dakle, tamo je jako malo stvari u stvari tajno. To su točno određene. Prema kome se primjenjuju mjere, ko su njihovi suradnici. Sve ostalo bi moglo biti u nekom obliku dostupno. Na primjer, zašto mi ne znamo koliko je prisluškivanja odradila SOA? To je podatak koji je nemoguće dobiti. Zašto mi ne znamo koliko je naloga za prisluškivanje od strane policije zatraženo, koliko ih je odobreno, a koliko ih je odbijeno? To bi bio zanimljiv podatak. Da li suci istrage daju na svaki mig policije odobrenje da se može prisluškivati ili netko to doista tamo pročita? Da li suci Vrhovnog suda uopće imaju mogućnost prosuditi je li ono što neko od njih traži utemeljeno ili nije? To vam je jedan formular koji podnosi svašta papir i dovodite u poziciju suca da na temelju jednog ograničenog broja informacija donosi odluku. Dakle, šta da čovjek uradi sad? Da kaže ne dam. A oni mu ispričaju priču da je, ne znam, Gordan Bosanac, ne znam, terorist koji će dignuti u zrak Sabor. Otkud on to može znati? Dakle, zato je jako važan i ovaj građanski nadzor da se utvrdi, kad sve prođe, da li je doista bilo to potrebno. Dakle, ne govorimo samo o formi. Formu će se uglavnom zadovoljiti. Nego da li je doista bilo potrebno, ne znam, izlistati telefone Đuro Lubora ili Gordana Bosanca. I šta je stajalo iza toga? Kako se došlo do toga da se ide u to? Ali mi bez zalaženja u stvari u specifičnost informacije, mi u stvari ne znamo ni bazičnu statistiku. Što se tamo događa? Mi ništa ne znamo. Znamo samo generalnu stavku proračuna, na primjer, sigurnosne agencije. Ali detalje... I onda ta sigurnosna agencija u stvari za naš novac iz državnog proračuna radi nekoliko nečega, mi ne znamo koliko i čega. Pa takav princip je omogućio ono što se događalo, očito, bar kako mediji govore u jednom vremenu, da se ljudi zaposle na jedan dan bez provjere, bez natječaja, pa da onda pređu u drugu službu, da se zaobilaze propisi. Dakle, doista nitko nije protiv toga da službe rade svoj posao. One su nam jako potrebne. Međutim, mi moramo biti sigurni da one ne zloupotrebljavaju ovlasti koje su dobile. Ne samo ove u odnosu na povredu ljudskih prava, nego i ovakve. Pa oni mogu zaposliti bilo koga bez natječaja. Jedini. I zato su oni bili ulazna točka u državnu službu. Bezbroj je tu mogućnosti, mi smo očito jedan kreativan narod koji će uvijek pronaći način da zloupotrebi sustav, ali zato nam je potrebna kontrola. Bližimo se lagano kraju emisije, imamo još malo vremena. Razgovaramo o vrlo važnoj temi, a to je kako oni kojima smo dali ovlasti, velike ovlasti, u stvari rade svoj posao i na koji način se štite naša osnovna ljudska prava kada je u pitanju
tajno postupanje policije i sigurnosnih službi. Pa evo, hajmo probati rezimirati u stvari ukratko. Imamo dakle novi prijedlog zakona o tajnom postupanju, imali smo nekoliko opcija, već ste ih spomenuli. Možda još jednom ukratko mogu vas zamoliti u stvari obojicu da mi kažete osnovne loše strane i dobre strane, dakle što je to što kao građanka i građani trebamo zagovarati i zašto je nama taj građanski nadzor važan? Ajmo probati sažeti. Da, znači loše strane, u stvari ajmo pričati o dobrim stranama. Kako bi nadzor trebao izgledati? To je ono što sada nije situacija. Dakle, nadzor bi trebao izgledati na način da on bude neovisan, što znači da njega moraju učiniti građani koji će putem javnog natječaja i Saborskog odbora za ljudska prava biti odabrani u taj odbor. Što isto djelomično na kraju će političke stranke odlučivati dizati ruke, ali to je u demokraciji za sada jedini model koji vidimo kako bi građani mogli biti odabrani. Da oni koji budu u tom vijeću da su stručni, dakle da se tamo ne dekadrirati po političkim preferencijama, nego da uistinu su vrsni poznavatelji zaštite ljudskih prava, da su poznavatelji pravnih procedura i da su poznavatelji same tehnologije prisluškivanja izlista. To je ključno. Poznajući naše modele, već vidimo da će tu biti poteškoća. I ono što je najvažnije da oni imaju ovlasti. Dakle, da mogu nenajavljeno raditi provjere, da mogu u 3 ujutro ući u operativno-tehnički centar, provjeriti šta se tu dešava, da imaju jaki kapacitet, što znači da imaju nekakav ured, neka sredstva da oni mogu uistinu raditi te provjere, da nisu volonteri. Jer ovo je preozbiljan posao da bi ga dali nekome da ga volontira. Meni se čini da je ovo čak ozbiljniji posao od onog posla, ga ne želim podcjenjivati, koji radi policija i sigurnosno-obavještajne agencije. Ovo je nešto gdje uistinu moramo sami sebi pogledati u oči, vidjeti na koji način smo uspostavili sustav. I znači da to vijeće, ono što je isto važno, da na neki način može komunicirati sa javnosti, jer sadašnji je problem da ovo vijeće koje nadzire tajne službe za sve istupe mora dobiti odobrenje Odbora za nacionalnu sigurnost. Dakle, njihova sloboda izražavanja, da tako kažem, je vrlo ograničena. Znači, kada bi takav model uspostavili, to bi bila naznaka da uistinu idemo u smjeru dobrog nadzora i da to vijeće nadzire sve one institucije koje nam privremeno ograničavaju naša ljudska prava, kao što je i obavještajna agencija i policija kada radi istrage sukladno zakonu o kaznenom postupku i tako dalje. I za kraj samo ono što bih još rekao, zašto mi se čini da je to važno braniti u ovom trenutku. Možda, prvi argument jesu naša prava i dajemo to povjerenje institucijama da nam privremeno ograničavaju prava. Ali mi se čini da postoji to još jedan drugi razlog, da u današnjem svijetu ta ideja privatnosti, ljudske privatnosti je na neki način prodana. Dakle, mi znamo da je jako teško zaštititi svoju privatnost i sami doprinosimo razotkrivanju naše privatnosti našim Facebook stranicama, karticama lojalnosti različitim kompanijama i tako dalje. No to je naša odluka, ali ne može biti tuđa. Ne može biti tuđa, opet naša je, ali hoću reći da se nekako postoji čitav jedan filozofski, ja bih rekao, pristup tome da ako nemaš to šta skrivat, ti naprosto nemoj ni tražiti svoju privatnost. A bojim se da ljudi imamo pravo na privatnost ne zato da bi mi nešto skrivali, nego pravo na privatnost je integralni dio nas kao ljudskih bića. Dakle, svako od nas treba neke svoje 3 minute mira, svoje privatnosti, izolirati se od svijeta, pa čak i ako smo sa svojim partnerima, obiteljima, i dalje hoćemo imati to neko svoje pravo na privatnost. I zato mi se čini da ga moramo štititi. Mi ga danas gubimo i to više nikad ništa neće biti kao što je bilo prije, ali ga se ne smijemo tako lako odreći. Želimo vidjeti na koji način nam institucije ove zemlje ga one ograničavaju i želimo ga zaštititi jer nam je ono potrebno da funkcioniramo kao ljudi, a ne da bi skrivali tajne, ne znam kakve, koruptivne i tako dalje. Za to, uistinu, ako neko je kriminalac, nema tu nikakvog obrazloženja zašto ne ograničavati prava. Ali ne smijemo dozvoliti da nam neko uzima pravo na privatnost samo zato da bi saznao nešto što mi radimo privatno, a nismo nikakvi kriminalci niti želimo išta naštetiti nacionalnoj sigurnosti ove zemlje. Ja sam čitala u stvari neke izvještaje, vi ste spomenuli 256 slučajeva na koje u stvari vijeće uopće nije stiglo odgovoriti. Nemojte za riječ držati, ali tu je negdje brojka. To je u periodu od... To je od godinu dana oni rade negdje. U periodu od godinu dana. Da, pročitala sam da je prosječno vrijeme odgovora 90 dana, a da će se ono produžiti i za 180 ako se u stvari ta situacija cijela ne unaprijedi. To je bio jedan lijep primjer kako napraviti samo šminku, make-up koji neće funkcionirati. Što znači ako neko naruši moja prava i ja podnesem prijavu policiji, prvo čekam tamo proceduru, onda podnosim prijavu vijeću i onda čekam beskonačno dugo. I u suštini
moja ljudska prava nisu zaštićeni. Ono što mi moramo shvatiti, da privatnost u onom tradicionalnom smislu više ne postoji, zaboravimo. Dakle, privatnost na koju smo mi navikli kad smo bili djeca, toga nema. O nama se bilježe ogromne količine podataka i toga se više ne možemo riješiti. To je nezaustavljivo. Ono na čemu moramo poraditi je nadzor, jer ti podaci su tu, htjeli mi to ili ne. Facebook, sve ovo što je Gordan spomenuo. Dakle, ključno je poraditi na nadzoru, jer podatke više ne možemo sakriti. Jednostavno, o nama se sve zna. Samo sad trebamo postići to da te podatke može upotrebljavati onaj tko treba i samo za svrhu kad je to nužno, a ne da može ucjenjivati bilo koga, kao što se događalo Heleni Puliz ili bilo kome drugome. I puno drugih slučajeva koji nisu nikad izišli u javnost. Evo, gospodine Lubura, možda vi još neke preporuke, dakle, kako unaprijediti cijeli sustav. Čuli smo vrlo jasno, Gordan je iznio, dakle, taksativno što treba učiniti. Ima li taj sustav opšte šanse dok je na taj način volonterski uspostavljen i Gordan je rekao malo prije, to je preozbiljna stvar da bi se prepustila na volju ljudima koji nemaju de facto nikakvu obavezu, osim moralne. Gledajte, ljudi od ničega moraju živjeti, ljudi se bave nekim svojim poslovima, zarađuju za život i sada ako on treba odvojiti sat, 2, 3 mjesečno, to nije problem. Međutim, vidimo po ovom drugom vijeću, dakle, to su ozbiljni angažmani, to su gotovo dnevni angažman, pa to ne može niko raditi bez novca. I kompleksni su slučajevi. Evo, ja ću vas pitati, vi ste stručnjak za telekomunikacije, niste, pretpostavljam, član ovog vijeća trenutnog ili... Ne, nisam, ali... I bili po tim uvjetima? Pod uvjetima da bude to besplatno, ja vjerojatno bi, ja puno stvari radim besplatno ali nemojte mene uzimati kao primjer, jer ima drugih ljudi koji imaju egzistencijalni problem, ja ga na sreću nemam. Međutim, ja ne razumijem zašto bi to bio problem. Pa neka prodaju jednog Audija i imamo za godinu dana za vijeće plaće. Prema tome, novac nije problem, problem je politička volja. Oni ne žele to platiti. Da oni žele to platiti, bilo bi načina. Koliko god to grubo zvuči. To je Gordan je izračunao nekih $500.000 kuna godišnje. Audi košta $500.000 kuna. Prema tome prodajemo, imamo koliko Audija. $500.000 kuna za zaštitu naših ljudskih prava od, u stvari, invazije na privatnost i korištenja državnog aparata u... Evo, imamo nekoliko Audija s kojima ne znaju što će, nisu ih htjeli vratiti, imaju problem pa ih šaraju ovamo ili onamo. I de facto će ih na kraju uvoziti oni kojima ne trebaju, a za one kojima su namijenjeni oni će kupiti neke druge aute. Prodajemo te Audije, ima ih 10-ak, imamo 10 godina riješen problem nadzora nad postupanjem policije kad govorimo o ljudskim pravima. No, u stvari, cijeli taj proces je išao beskrajno sporo, jer ja se sjećam da su se koplja lomila i oko sudjelovanja člana same policije unutar vijeća, što je faktički direktan sukob interesa. Što se tu postiglo? Zašto je svaki taj korak bio tako težak? Dobro, mi živimo u zemlji koja još prolazi kroz tranzicione svoje boljke i znamo da je bilo koju reformu raditi u bilo kojem sektoru vrlo zahtjevno i teško i komplicirano. Zašto je to tako, ne bi sad ulazio. Ali posebno vam je kada idete raditi reforme u sigurnosnom sektoru, koje je nekako, moje osjećaj da su nekako samo paranoične inducirane. Mislim, bilo je spomenuto i sam sigurnosni sektor voli imati taj epitet da su oni sigurnjaci, da nisu baš dostupni svima, makar za to i nema nekog logičnog opravdanja. Dakle, bilo koju reformu u sigurnosnom sektoru je još teže raditi, zato što i postoji interes svih političkih stranaka da na neki način kontroliraju taj sektor. I trebamo dočekati trenutak kada ćemo imati uistinu političke elite koje će biti spremne prelomiti i nekako odlučiti da ga se odriču koliko ga se mogu odreći. I taj trenutak mi se čini još nije došao u Hrvatskoj. A rekao bi jednako tako da i naša javnost, uz izuzetke možda novinara koji prate tu temu, naravno samo kad dođu skandali, ne prate u trenucima kada nema skandala, je poprilično slaba. Kada idemo na ove rasprave, uvijek je nekoliko nas na tim raspravama. Ali u stvari malo je informacija o tim temama. Ja vjerujem da ljudi ni ne znaju, dakle, koja su prava i na koji način sustav uopće funkcionira. Ali tu je
nekako je odgovornost na nama da se zainteresiramo, da počnemo pitati se što se tamo dešava. To je način na koji je moja organizacija, dakle ja s tim fakat nemam nikakve veze, dok me nije to počelo zanimati, na koji način naprosto te službe funkcioniraju. I naravno kada smo vidjeli da je bilo povreda ljudskih prava još u 90-ima pa evo do danas. Znači to je nešto što nas je motiviralo da krenemo raditi. A što se tiče policajca u vijeću, to je jedan možda dobar primjer gdje smo i mi naučili nešto. Mi smo bili jako protiv da čovjek iz MUP-a sjedi u vijeću, što je sukob interesa, jer nas je činilo kako će on raskrinkavati svoje prijatelje. Mislim, stavimo čovjeka u neugodnu poziciju. No, iskustvo vijeća je da je osoba koja je sada radila u ovom policijskom nadzoru, je u stvari doprinjala, jer je on u stvari jedini čovjek koji jako dobro razumije sustav iznutra. I u novom modelu je sada prijedlog da uistinu policajac bude, ali ne da on ne može glasati. Znači da on na neki način bude podrška vijeću, kako bi vijećnici bolje razumjeli sam sustav policije, jer niko ne dolazi iz sustava, ali da nema pravo glasa. I čini mi se da je to dobar kompromisni model. Evo i danas smo mi nešto naučili da ne treba odmah skakati na čovjeka koji iz policije koji pomaže vijeću, nego da uistinu može biti visoki profesionalac kojem je u interesu, koji razumije da razotkrivanje povreda ljudskih prava doprinosi poboljšanju rada policije, a nikako ne sramoti policiju. Treba shvatiti, većini ljudi koji rade u policiji nije u interesu štititi makinacije ukoliko ih je bilo. U pravilu makinacije ukoliko se događaju se u jednom uskom krugu ljudi ili po nalogu politike. I većina ljudi koji rade u policiji su iznimno časni ljudi. Njima bi najviše odgovaralo da postoji nadzor i da se skine ta sumnja s njih. Dakle, većina ljudi je iznimno poštena. Da se u stvari uspostavi povjerenje građana, jer to jeste institucija kojoj nam je nužno vjerovati, u protivnom svijet izgleda vrlo loše. Policija ne može raditi ako nema povjerenje građana. Oni će puno bolje obavljati posao ako građani u njih vjeruju. Puno više nego što je situacija sada. Ali politika nekako nam se čini da tu igra igru, da drži te profesionalce unutar sustava da ne mogu stvari artikulirati svoje vizije reformi. Imamo još minutu, dvije do kraja. Pa evo, razgovarali smo i u stvari o građankama i građanima i o njihovoj informiranosti. Šta su ta neka njihova prava u kontekstu ovog tajnog prikupljanja podataka? Pa evo, Gordane, gospodine Lubur, ako možete samo još jednom ukratko ponoviti, dakle, prikupljanje podataka različite vrste, pa onda uključujući i prisluškivanje iz ove druge domene, pod kojim se samo uvjetima može obavljati. Dakle, što građanin ili građanka moraju znati o tome, a da bi znali kada pravovremeno reagirati ako vide da im se nešto događa. Pa, dakle, radi se o tajnim mjerama i građanin nikad neće znati za njih. U tome i je problem. Dakle, budući nema vijeća koje nadzire rad policije, zato se nikad neće saznati. Osim ukoliko neko nešto gadno zezne, pa da, ne znam, mužu vaš ispis telefona, pa muž bude blesav pa vam to kaže. Dakle, tad se može u nekim iznimnim slučajevima saznati. Evo, mislim da je Gordan dosta dobro pojasnio ono što je nužno i ukoliko u drugom čitanju zakon bude uređen na takav način, mislim da ćemo napraviti veliki korak. I ovo je s moje strane još jedan apel policiji, odnosno Ministarstvu unutarnjih poslova koje predlaže zakon, da evo poslušaju glas javnosti, da dopuste da građani uvide da oni ne rade ništa loše ako je to tako kako oni kažu. A situacija je sada takva, ako građani sumnjaju možda da su pod nekim mjerama, sigurnosno-obavještajne agencije, onda neka svakako se jave Vijeću za građanski nadzor sigurnosno-obavještajnih agencija koje je pri Hrvatskom saboru. Na internet stranicama Sabora moći će vidjeti tko su vijećnici, kako staviti prijavu. Ali ako ih tajno nadzire policija, trenutno mogu ići žaliti se Državnom odvjetništvu, unutarnjoj kontroli MUP-a, nema trenutno tog neovisnog modela. Evo, ovo su bile dobre poruke za kraj, dakle, i na što obratiti pažnju, kolika je u stvari naša moć, a i kome se obratiti ako imamo neku sumnju. Imamo li možda još neku poruku, jesmo li nešto važno za ovu sigurnosnu situaciju u Republici Hrvatskoj zaboravili napomenuti, a da je važno reći?
Pa ja bih rekao, evo, samo da se zna koji je obim toga. Oko 50.000 brojeva policija godišnje provjeri. U Zakonu o kaznenom postupku je napravljena jedna dobra izmjena gdje je propisano da se ispisi za neregistrane brojeve mogu raditi bez naloga suda, dok je za registrane brojeve potreban nalog suda. Međutim, ono što je zanimljivo, ovaj prijedlog Zakona o policijskim poslovima i ovlastima ide potpuno drugom logikom, ide kontra logike Zakona o kaznenom postupku i policiji i dalje omogućava da svima, pa i onima koji su registrirani, traži ispise bez naloga suda. To je meni ovako dosta čudno, jer su ta dva zakona u koliziji i u stvari nismo ništa napravili. Napravili smo samo to da ukoliko nema naloga, to ne može biti dokaz na sudu, pa to je de facto ništa i ništa neće pomoći u zaštiti ljudskih prava. Ali se privatnost i dalje krši. Da. Evo, ja vam se lijepo zahvaljujem na ovom vremenu. Ovo je velika i važna tema i sigurno će trebati razgovarati još o njoj da osvijestimo sve njene aspekte i način na koji se mogu dotaknuti nas, običnih građanki i građana. Gospodine Bosanac, gospodine Lubura, ja vam se zahvaljujem na ovom vremenu. Drage gledateljice, dragi gledatelji, ovo je bila još jedna cenzura. Gledajte nas i drugi put.